Thank you.
Za početak ćemo dati riječ domaćinu, pa vas molim da pozdravimo ravnatelja Parka prirode Papuk, gospodina Alena Jurenca. Vjerujem da će se o njemu pričati još dugo godina, jer usudit ću se reći da je ovaj projekt dignuo prezentaciju povijesne prirodne baštine Papuka na jedan viši nivo, jedinstven, rekao bih, i u Europi, a to su prepoznali i posjetitelji kojih je ove godine na Papuku preko 60.000. Milijunima godina stara prošlost Papuka i ona će upravo ovdje učiti i budući naraštaji, no mjesto na kojem se nalazimo, Voćin, dao je svoj obol i u ne tako davnoj povijesti. Naime, mještani Voćina skupo su plaćali cijenu slobodne nam domovine. Prije nekoliko dana smo upravo ovdje u Voćinu odali počast 47 ubijenih civila, žrtava Domovinskog rata, i na taj način pokazali da se ne odričemo svoje povijesti, da se ponosimo svojim pobjedama i da branimo svoje. Danas svima pokazujemo da se ne odričemo i budućnosti u ovom kraju, da vjerujemo u ljude i kuda puni optimizma idemo dalje. Dragi prijatelji, hvala vam svima što ste odazvali našem pozivu danas ovdje u Voćinu. Prilika je ovo da se na neki način zahvalim svima vama koji ste na bilo koji način doprinijeli realizaciji ovog projekta koji je, kao što smo već nekoliko puta naglasili, najveći u sustavu zaštite prirode. Pa evo, zaista se ovim putem zahvaljujem svima onima koji su zadnjih, reći ću, i desetak godina, jer prije više od 10 godina je u principu začeta ideja ovog GeoInfo centra danas u Voćinu, kojeg evo imamo čast svečano danas i otvoriti. Tako da evo, zaista se zahvaljujem prije svega svim onim djelatnicima ustanove čije su ideje bile na neki način začetak ovog projekta, svim onim ljudima u našem ministarstvu od prvog do zadnjeg dana, evo, koji su nas zaista u svaku stopu pratili, svima vama kolegama i kolegicama u razvojnim agencijama, odnosno u razvojnoj agenciji i Vidra i županiji na potpori, naravno projektnom timu na čelu evo sa Ivanom. Svima vama zaista jedno veliko, velika hvala. Vjerujem da evo višegodišnji trud i rad koji smo svi zajedno na neki način utrošili u ovu cijelu priču u Voćinu zaista danas vrijedi divljenja i vjerujem da ćete zaista evo kroz nekoliko minuta kad i obiđemo ovaj naš GeoInfo centar zaista biti zadovoljni s ovime što smo mi evo zadnjih godina ovdje činili. Evo na kraju ovog mog govora, dakle, želim naglasiti da smo zaista evo učinili sve da razvoj parka prirode činimo lokalnoj zajednici u korist. Sve prirodne ljepote kojima se diči naš Papuk dobivaju svoj puni smisao tek kad ih čuvaju zadovoljni, ponosni i realizirani ljudi, stoga želimo motivirati naše ljude da razvijaju lokalne proizvode koji će na neki način pokrenuti poduzetničku klimu ovdje u Voćinu i u širom području, te im pružiti život koji odavno zaslužuju. Evo, doista vjerujemo da će i ovaj dio projekta Geopriče zaista u budućnosti biti jedan od generatora razvoja ne samo gospodarstva ovdje na području općine Voćin, nego na širom području parka. Još jedan put ja koristim priliku svima vama da se zahvalim na ovom današnjem dolasku i želim vam ugodan boravak u Voćinu. Hvala vam. Hvala ravnatelju. Park prirode Papuk prostire se na dvije županije. Jedna od njih je spomenuta Virovitičko-podravska županija, županija s potpisom UNESCO. Projekt je sve 4 godine imao punu podršku župana Igora Androvića, pa ga pozivamo da nam uputi riječ. A sve srdačno pozdravljam našu ministricu, saborske zastupnike, drage goste iz Ministarstva gospodarstva i održivog razvoja i Fonda za zaštitu okoliša, Alene, tebe kao ravnatelja, domaćina, načelnika, sve vas prijatelje koji ste danas došli ovdje na otvorenje GeoInfo centra. Evo, nakon 3 godine, baš sam sad gledao, malo googlao kada smo imali kamen temeljac, bilo je to 5. veljače 2019. Isto ovako malo prohladno bilo. I evo, nakon 3 godine dočekali smo da završimo kompletno ovaj projekt i danas da otvorimo ovaj GeoInfo centar koji ima sigurno veliki značaj za Virovitičko-podravsku županiju i za razvoj samog turizma naše županije. Ovo je samo dio
ovog velikog projekta koji je bio vrijednosti 90 milijuna kuna. Osim izgradnje geoinfocentra, asfaltirali smo i cestu od Slatinskog Drenovca do Jankovca i sigurno da se to pokazalo kao veliki pogodak, zato što je, ja mislim, za nekih 400% sigurno povećan broj gostiju koji dolazi danas gore na Jankovac, na Park prirode Papuk, i sigurno da smo ovim projektom označili još jednu točku turističkog potencijala, ne samo Virovitičko-podravske županije, nego cijelog kontinenta. Ovo nije, kao što ste spomenuli, samo projekt ukupan da se tiče Virovitičko-podravske županije, već je to projekt i Virovitičko-podravske i Požeško-slavonske županije. Osim geoinfa centra i asfalta ceste do Jankovca, sa Požeško-slavonske županije je i kuća Panonskog mora i adrenalinski park u Velikoj, tako da smo povezali, evo, dvije županije sa jednom granicom na Papuku koja sigurno ne razdvaja, nego nas je uvijek spajala. I ovo je dokaz da Virovitičko-podravska županija ulaže i u kulturnu i u prirodnu baštinu sa svim projektima koje smo do sada realizirali. I obnova dvorca grofa Pejačevića u Virovitici, obnova dvorca grofa Jankovića u Suhopolju, geoinfocentar, Dravska priča na Oskuci gdje je obnovljen ljetnikovac grofa Draškovića, sve je to samo u svrhu razvoja i turizma, ali prije svega i škole u prirodi, za šta će sigurno služiti i ovaj geoinfocentar. Ja se zahvaljujem svima koji su sudjelovali na ovom projektu, svima onima koji su pisali projekt, realizirali projekt, i onima koji su nam pomogli da ovaj projekt danas zaživi i da bude još jedna točka, turistička točka na karti Virovitičko-podravske županije. Hvala svima i vjerujem, evo, kada otvorimo ovaj geoinfocentar, da će biti prije svega održiv i da će biti puno posjetitelja. Hvala i živjeli. Zaštićena područja svojom ljepotom, bogatstvom i raznolikošću predstavljaju temeljnu vrijednost i jedno od najvažnijih prirodnih dobara Republike Hrvatske. Na čelu Uprave za zaštitu prirode Ministarstva gospodarstva i održivog razvoja, gospodin Igor Krajtmajer je s nama, također spomenuli smo, pa ćemo ga zamoliti da nam se i on obrati prigodnim riječima, jer ako se ovu temu itko razumije, razumije se spomenuti gospodin. Molim vas, pozdravite ga pjesmom. Dame i gospodo, uvažena ministrice, saborski zastupnici, poštovani župane, kolegice i kolege. Evo, nakon 3 godine se ponovo viđamo na ovoj lokaciji. Ovaj puta se željamo da zapravo jedva čekamo vidjeti što se učinilo unutar samog objekta. Da stavimo u kontekst, govorimo o prethodnom, odnosno ovom programskom razdoblju koji je na isteku, govorimo o jednoj liniji financiranja koju smo u suradnji sa Ministarstvom regionalnog razvoja i fondova Europske unije otvorili, i to je zapravo bio prvi takva mogućnost za naše nacionalne parkove i parkove prirode, ali i ostale javne ustanove u sustavu, županijske i lokalne, da možemo uopće pristupiti takvom izvoru sredstava kojima na neki način želimo prikazati što mi to imamo u Hrvatskoj i zapravo pružiti nama nekako osnovno sredstvo za rad, edukaciju, informiranje, što posjetitelja, što naše djece i odraslih, ako imaju za to interesa. Ali interes je u tome sve veći, jer zapravo klimatske politike i klimatske aktivnosti koje sve više pratite i putem medija ovdje u Hrvatskoj, i pitanje očuvanja bioraznolikosti i konačnosti opstojnosti nas na planetu postaju zapravo top tema i nekakva mainstream tema koju ćemo sve više slušati i pratiti, i zapravo smo sa ovakvim infrastrukturama pogotovo u pravo vrijeme. Da stavimo još jedan kontekst, dakle, čuli smo da je to jedan od najznačajnijih projekata u sustavu financijski, ali i svojim obuhvatom aktivnosti u sustavu zaštite prirode, da vas podsjetim, iz te iste mjere smo otvorili završeni projekt na Učkoj u Parku prirode, također posjetiteljski centar Poklon, stvarno impresivno. Zatim, možda vam je poznato, na Brijunima se uređuje Mali Brijuni, pa u Paklenici poznati tuneli, na Biokovu ste sigurno vidjeli Skywalk kao dio cjelokupnog projekta, odnosno nebeska šetnica na hrvatskom. Zadnji otvoren je bio Medvedgrad na Medvednici, dakle povezujemo i
kulturnu baštinu i prirodnu baštinu, bogatstvo tog područja i interpretacijske centre kojima onda zapravo, kao što sam i rekao, to naše osnovno sredstvo za rad i komunikaciju prema posjetiteljima, turistima i svima ostalima. I na kraju ovakvih projekata stvarno se treba sjetiti svih onih koji su ih doprinijeli, možda koji nisu s nama, a koji su doprinijeli razvoju, pripremi, a onda i realizaciji projekta, ali uz sve ovoga, ovdje se nalazimo u jednoj stvarno posebnoj županiji koja ima nevjerojatne rezultate. Vidim da tu s nama je i ravnateljica županijske javne ustanove koja također prednjače u realizaciji projekata iz europskih fondova. Mora da je nešto u toj županiji, župane Andrović, ili u Vidri barem. Ali na kraju moram se zahvaliti posebno ravnatelju Alenu Jurencu i njegovom timu, jer ovo je stvarno izuzetno zahtjevno za kapacitete javne ustanove i sad očekujemo puno spremnije iduće programsko razdoblje. Uvjereni smo da smo se ovdje dokazali i da možemo realizirati bilo što se želimo. Hvala lijepo. Ove su riječi sjajan vjetar u leđa za budućnost. Posebne zasluge u realizaciji projekta Geopriče UNESCO Geoparka pripisujemo i Fondu za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. Dame i gospodo, obratit će nam se i predstavnica fonda, gospođa Vlatka Gulan-Zetić. Iznimno mi je zadovoljstvo biti danas na otvorenju Geoinfo centra za posjetitelje u većinu, te vas pozdravljam u ime direktora fonda, gospodina Siniše Kukića, i u svoje osobno ime. Posebno nas veseli mogućnost da fond, osim projekata gospodarenja otpadom i energetske učinkovitosti, pomogne i očuvanju projekata očuvanja prirodne baštine, njene biološke i krajobrazne raznolikosti. A Park prirode Papuk je doista po mnogo čemu specifičan i jedinstven i zato ga treba zaštititi i očuvati. Papuk je geološki najraznolikije područje u ovom dijelu Republike Hrvatske i čiji nalazi sežu još iz doba neolitika, što ga čini doista jedinstvenim. I vrijeme je da se prvo građani Hrvatske, a onda i svi koji ga posjete izvan, osim s Jadranskom, upoznaju i s Panonskom obalom. Zbog čega je ovaj projekt posebno važan? Upravo projekti poput ovoga, koji će s jedne strane obogatiti infrastrukturni sadržaj, a s druge strane podizati svijest posjetitelja o važnosti prirode i njezine zaštite, su dobar način kako održivo upravljati prirodnim resursima. Važnost ulaganja u Park prirode Papuk prepoznala je Europska unija, pa je za projekt Geopriče UNESCO Geoparka iz EU fondova ukupno osigurala 65,6 milijuna kuna. Dodatnih 7,38 milijuna kuna kao dio nacionalne komponente u sufinanciranju osigurao je i Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. Sigurna sam da će u njemu uživati mnogi, prije svega posjetitelji, te da će njegovo otvorenje dodatno obogatiti privlačnosti i raznolikosti sadržaja Parka prirode Papuk. Ovo je još jedan u nizu uspješnih projekata koje fond provodi i koje je proveo u suradnji sa javnom ustanovom Park prirode Papuk. I na kraju, što reći, bilo mi je izuzetno drago ispred fonda sudjelovati u ovako velikom projektu kroz kojeg smo se svi i učili i rasli, i nadam se da će ih biti još, naravno. I prije svega veliko bravo i hvala svim kolegama i svih partnerskih institucija koji su operativno angažirani na provedbi ovog projekta. Hvala. Kao što sam već ranije spomenula, s nama je i zastupnik u Hrvatskom saboru, gospodin Josip Đakić. Molim vas, pozovimo ga pljeskom. Zadovoljstvo mi je danas biti ovdje u Voćinu na otvorenju ovoga prekrasnog zdanja koje sigurno zrači nečime što će omogućiti svim generacijama koje dolaze lijepu i budućnost u kojoj će izučavati, učiti, gledati kako je to bilo kada je bilo Panonsko more na ovim prostorima, kako se doživljavala ova priroda u ovom našem parku i kako ju čuvati u budućnosti. Vjerujemo da uz čuvanje i očuvanje prirode, kao što to zna reći naš među nama stručnjak, ravnatelj, onim segmentima koji trebaju biti stvarno u funkciji, no mi znamo da je Zakon o parku prirode donesen 99. godine u kojem je zapravo
sjedište parka prirode definirano kao Voćin. I drago mi je da je uz sve, uz Fond za regionalni razvoj, uz ministarstvo, uz sve čimbenike koji su ovo prelijepo i predivno zdanje stvarali, da je i ovo doživjelo svoj puni uspjeh ovdje, a težnja i općine, županije, kao i nas zastupnika, zajedno sa dužnosnicima i ministrima, doprinijela je da ovo bude stavljeno danas i u punu funkciju i otvoreno. Naime, Park prirode Papuk ima i svojih resursa koji su gospodarskog djelatnosti. Mislim da u daljem slijedu ćemo morati sjesti i raspraviti o segmentima koji govore o tome do kuda seže zaštita, a do kuda gospodarstvo i što je bolje i kvalitetnije. Stoga evo, sve vas skupa pozdravljam, želim da ovo zdanje bude na korist stvaralaštvu, znanosti, budućim generacijama i da se pamti da je Voćin sjedište parka prirode, ovdje baš je danas obitavamo. Evo, hvala vam lijepo. Hvala vam. Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije ulaže neizmjeran napor kako bi se poboljšao turistički i gospodarski potencijal kontinentalne Hrvatske, te na taj način zapravo doprinijelo ostvarenju pozitivnih gospodarskih učinaka na lokalno i cjelokupno regionalno gospodarstvo. Inače, to je ministarstvo koje je od 2013. godine do današnjih dana povuklo preko 50 milijardi kuna, odnosno preko 60% dodijeljenih sredstava, uključujući i uplaćeni predujam za Nacionalni plan oporavka i otpornosti, Hrvatska je tako u plusu oko 50 milijardi kuna. Izuzetna nam je čast danas ovdje pozdraviti ministricu regionalnih razvoja i fondova Europske unije, gospođu Natašu Tramišak. Izvolite. Kao što je istaknuto, Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije upravljačko je tijelo za programe koje provodimo u razdoblju 2014. do 2020. Kako je ta perspektiva na samom zalasku, lijepo je doći i vidjeti završetke ovih projekata. Svi govornici prije mene aktivno su sudjelovali u realizaciji ovih kvalitetnih i vrijednih projekata. Prvenstveno evo čestitam svakako i Fondu za zaštitu okoliša i Ministarstvu gospodarstva i održivog razvoja na svim ulaganjima koji su učinili da bi ovi projekti održivog upravljanja i korištenja prirodne baštine mogli biti financirani iz fondova Europske unije, a i pratili ih u tijeku njihove realizacije. Kada govorimo o ukupnoj vrijednosti ulaganja u kulturnu i prirodnu baštinu u Republici Hrvatskoj, upravo u ovom proteklom programskom razdoblju govorimo o više od 3 milijarde kuna. Naravno da ovdje moramo zaista spomenuti Virovitičko-podravsku županiju i nekoliko puta je rečeno sa 9 projekata, ali vrijednosti veće od 490 milijuna kuna, oni se zasigurno ističu u svojim projektima. Oko 330 milijuna kuna je uloženo europskih sredstava, ostalo su i sredstva državnog proračuna, ali i njihova vlastita sredstva. Ja zaista iskreno čestitam svima vama na realizaciji ovog kvalitetnog i vrijednog projekta i prije nekoliko mjeseci imala sam prilike posjetiti Park prirode Papuk i Jankovac i vidjeti onaj dio ceste koji je realiziran i koliko zaista ta cesta, mogla bi reći, i život znači za posjetitelje, za razvoj i turistički i gospodarski i parka prirode i okolnog područja. Kada govorimo o održivosti, govorimo i o novim trendovima globalnim pa i europskim, europskom zelenom planu, znamo da nas tek u budućnosti očekuje još više ulaganja upravo u one projekte koji, morala bi se ovdje nadovezati na saborskog zastupnika, ne hoće li biti održivost prirode ili gospodarstva, nego ići u ruku pod ruku i priroda i gospodarstvo zajedno. Mi smo svi ovdje da zajedno s vama realiziramo upravo takve projekte, da iskoristimo izdašnu omotnicu od 25 milijardi eura u ovom razdoblju koje nas tek čeka, da pojačamo gospodarski rast i razvoj Hrvatske u svim njegovim segmentima. A spomenuli ste na samom početku zapravo najbolji način odavanja pijeteta i poštovanja svima koji su doprinijeli stvaranju države i zapravo raditi na njenom rastu i razvoju. Čestitam vam svima još jednom i hvala.
Hvala i ministrici na prigodnim riječima. Tim koji stoji danas ovdje iza cijele priče, ravnatelj je spomenuo sve one koji su radili na projektu, ali mnoštvo je ljudi koji će ovdje svakodnevno obitavati, funkcionirati i brinuti se oko toga da gosti budu zadovoljni i da dobiju sve što im treba. Taj tim vrlo je uzbuđen, pripremili su vam svašta za današnji dan, čeka vas i domjenak i druženje, no prije toga sad ćemo vas zamoliti da lagano krenemo prema ulazu u centar. Voćinski župnik veličasni Ivan Erejs će blagosloviti centar, a potom će nas buduća voditeljica GEMPO centra Valentina Wolf provesti kroz cijeli park, a onda nakon toga nemojte se zaboraviti vratiti ovdje na domjenak i druženje da sve to skupa proslavimo kako treba. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Bog, izvor mudrosti, njegova utjelovljena riječ, Krist Gospodin i Duh istine bio sa svima vama. Braćo i sestre, Bog, gospodar svih znanosti, mnogim nas putovima uvodi u što dublje poznavanje samoga sebe. To je na svoj način doveo do vrhunca u svom utjelovljenom Sinu. Znanstveni predmeti i svakovrsna znanost i učenost u koje ljudske duše nastoje dublje prodrijeti, moraju ići zatim da nađemo istinu i klanjamo se pravome Bogu. Zato danas zazivamo Boži blagoslov na ovo sjedište, posvećeno istraživanju, proučavanju i proširivanju. Zazivamo Boga da svi oni koji ovdje budu preuzeli brigu oko odgoja i obrazovanja svih onih koji ovuda prolaze, poučavaju da ljudsku mudrost spajaju s evanđelskom istinom, da tu istinu u svom srcu sačuvaju i svojim je ponašanjem i životom očituju. Zazivamo Boži blagoslov da svi oni posjetitelji ovoga centra, u svakom djelatniku, svima onima koji budu ovdje na službi njima, nalaze prisutna Krista, učitelja, te se obogate znanjem i naukom i ljudskim i božanskim, i tako osposobe i priprave za prosvjećivanje i pomaganje braći i sestrama. Poslušajmo sada riječi Svetog Evanđelja po Mateju. Ugledavši mnoštvo, Isus uziđe na goru, i kad sjede pristupe mu učenici, on progovori i stane ih naučavati. Vi ste sol zemlje, ali ako sol obljutavi, čime će se ona osoliti? Nije više ni zašto nego da se baci van i da ljudi po njoj gaze. Vi ste svjetlo svijeta. Ne može se sakriti grad što leži na gori, niti se užiže svjetiljka da se stavi pod posudu, nego na svijećnjak da svijetli svima u kući. Tako neka svijetli vaša svjetlost pred ljudima, da vide vaša dobra djela i slave Oca vašega koji je na nebesima. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Braćo i sestre, strah je Gospodnji početak svake mudrosti. Stoga zazovimo Boga da uzmognemo i razlikovati i u životu obdržavati sve što je istinito i pravedno. Zato ponizno recimo, daruj nam, Gospodine, duh mudrosti. Daruj nam, Gospodine, duh mudrosti. Gospodine Bože naš, koji si čovjeka učinio dionikom svoje mudrosti, učini da ne težimo za čisto zemaljskom uljudbom, nego da se neprestano trudimo oko cjelovitog ostvarenja ljudske osobe, molimo te. Daruj nam, Gospodine, duh mudrosti. Ti si svoga Sina, pravo svjetlo što prosvjetljuje svakog čovjeka, poslao na svijet da svjedoči za istinu. Učini da slobodnim traženjem istine pridonosimo unaprjeđivanju ljudskog društva, molimo te. Po svojoj si mudroj odluci htio da jedinstvo ljudske zajednice ne bude nespojivo s otajstvom spasenja. Podaj da napredak znanosti i učenosti
djelotvorno utječe na međusobno povezivanje ljudi, molimo te. Dao si nam evanđelsku zapovjed, da se velikodušno posvećujemo služenju jedni drugima. Daj da neprestano radimo na tome da se ljudska prava otvoreno i složno priznaju, molimo te. Sve ove molitve, na osobit način, one molitve koje danas zazivamo da bi ovaj centar bio na službu svakom čovjeku, svakom onome koji ga bude posjećivao, sjedinimo s onom molitvom koji nas je naučio sam Isus Hrist. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Hljeb naš svakodnevni daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast. Pomolimo se. Bože, Ti po svojoj providnosti ne krati svoj obilni blagoslov ni jednoj ljudskoj djelatnosti, ni tjelesnoj, ni duhovnoj. Ova je zgrada namijenjena obučavanju svih onih koji ju budu posjećivali u ljudskom znanju i promicanju napretka u znanostima. Neka bude sjedište u kojem će se svi upućivati u riječ istine, slijediti nauk kršćanskog života i cijelim srcem prijanjati uz Krista učitelja koji živi i kraljuje u vijeku. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu. Gospodin s vama, blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Blagoslivljamo Gospodina, Bogu hvala. Na samom početku, još jedan put vam se svima zahvaljujem. S nama je ovdje direktorica Begrenica centra, Valentina Bolk, zadužena dakle za prijem četvrte organizacije pošto sami postav. Dalje u daljem djelujemo koje se tiče dakle geološke baštine, će biti kolega Goran Radin, što će biti jedan ustanove. U dijelu koje se tiče biologije će nam dočekati kolega Hrvoje i dalje kolegica Marijana. Tako da evo, za petak, Valentina, ti ćemo evo danas. Evo, drago mi je da smo pozdravi tu na početku, već u samom holu Geoinfo centra započinje uvod u sve što nas očekuje. Ovdje s ove strane, sad baš ne možete pričati, ali naznačeno vam je geoparkovi. Dakle, kao što ste već čuli, kao što znamo, Papuk je prvi geopark u Hrvatskoj i onda se možemo dodatno upoznati sa svjetskom mrežom geoparkova i europskom mrežom geoparkova. Zbogavno se trata Kajcineva da se lokalna zajednica uključi u rad geoparkova. I to ste vidjeli kroz sve geoparkove, možete se reći malo uzeti da ste istraživali, zato što možete svi bilo koji geoparkovi knjige, da će vam se ovdje također imamo prezentaciju zaštite prirode po Hrvatskoj. Još jedan ekran na ovoj strani. Imamo film koji znači uvodno uključuje u sve što nas dalje očekuje. Zapravo je uvod u geologiju, biologiju i kulturno-povijesnu baštinu Papuka. To je, čini mi se, zamišljeno najbolje da se sjedi ovdje u ovom središnjem dijelu gdje je i zvuk zapravo najbolje čujete, ali s ove strane imate, recimo, ako neko želi malo bolje čuti, i audio vodič na hrvatskom, ali i na Šestog stupnja.
kritikama na račun karta. Kao, ne znaju što im govori. Ali ja ne znam što govori. Ali ja kažem, kako ljudi, kako ali iskreno, ne znam zato što mi... Ja bih vrlo rado htjela da imamo lokaliteta. To se to... Nema snaja ništa. Ne, to se toga... Mi smo donijeli artefakte, pohodnim tekstovima, da bi se trajali u stranu, da su kontrolirali, a ide novine sve i granice. Ona je smišta među prostorima. Tako mi da dođe to mi prijeđe. Ja nisam slušala o tom ništa. Evo ja. Thank you.